17. kolu treće nogometne lige Zapad jedino je Pulski Uljanik osvijetlio obraz istarskih predstavnika svladavši Crikvenicu na svom terenu 2-0, zabili su Jokić i Mofardin. Medulin je proteklog tjedna ostao bez trenera Sabita Šljive, a takav šok izgleda da je pozitivno utjecao na klub s juga Istre koji je na Bijeci remizirao s Kraljevicom u utakmici bez golova. U vrlo lošim vremenskim uvjetima na Bahalinu je Vinodol svladao Pazin u susretu koji je završio 3:1 za domaćina. Lider iz Krka s minimalnih 1-0 svladao je Labinske Rudare, a utakmica je bila toliko napeta da je inače staloženi Roberto Paliska dobio crveni karton. Isti rezultat završio je na utakmici u Kostreni u kojoj su Buježi poraženi od domaćeg Pomorca. Zaključno, podjelu bodova vidjeli smo i u Hreljinu gdje je naprijed spasio bod pogotkom u 93. minuti susreta. 5 bodova prednosti pred drugoplasiranim Vinodolom Krku i dalje daje dovoljnu prednost za lidersku poziciju u prvenstvu. No, fenomenalne igre Uljanika su dovele do trećeg mjesta sa 26 bodova uz utakmicu manje. Na 4. se poziciji smjestio klub iz Hreljina, Kraljevica na 5. te Nehaj na 6. mjestu dijele 22 boda, jedan više od Rudara na 7. te Pomorca na 8. poziciji. Buježi i dalje imaju okruglih 20 bodova, a slijede Cres, Pazinka i Crikvenica koji imaju 18, 17, odnosno 16 bodova. Posljednja momčad je i dalje Medulin s 10 bodova. Tomac je odličnim igrama zauzeo prvo mjesto na listi strijelaca sa 11 postignutih golova, a u stopu ga prati Mendrila iz Pomorca s jednim golom manje. Jelić iz Krka i Raković iz Uljanika nalaze se na 3. poziciji s 9 golova, jednim više od 4. plasiranih Juričića iz Rudara te Klenošeka iz Krka. Istarski predstavnici ovog vikenda igraju važne susrete. I dok će Buje odmarati i spremati se za iduće kolo, Rudar će na svom terenu dočekati drugoplasirani Vinodol. Istarski derbi igrat će Fenjeraš iz Medulina te klub iz glavnog grada Istre, a na SRC Veruda gostuje Kraljevica kod tamošnjih brodograditelja. Od ostalih susreta spomenimo i dvoboj Crikvenice i naprijed, Cresa i Pomorca te Nehaja i lidera iz Krka. Godine kvalitetnog rada došle su na naplatu Uljaniku koju ove sezone igra vjerojatno i najljepši nogomet u prvenstvu. Tako se nastavilo i u 17. kolu u kojem je na Verudi gostovala Crikvenica, klub koji je do ove utakmice upisao 3 pobjede u nizu. Iako je Uljanik pobjedio s 2-0, dojam je da je ova 3 boda domaćin mogao osvojiti skudi kamo više zabijenih golova. Brodograditelji su odličnu utakmicu nagovijestili već u 3. minuti kada Parezanović šalje dalekometni udarac u samu stativu Crikvenice. Igrala se 12. minuta kada kapetan Jokić prolazi po desnom boku i Ramadaniju servira loptu na pladnju, no niti ovog puta nema gola. 8 minuta kasnije, ranije spomenuti Jokić u ovoj se prilici okušao sam, ali lopta ponovno prolazi tik uz vratnicu. Nakon pola sata igre, Uljanik je kreirao i 4. izvrsnu priliku – udarac glavom nakon ubacivanja s kornera brani Župić. Ono po čemu su brodograditelji poznati jesu ubojite polukontre. Na dnu ekrana vidit ćete Rojnića koji nakon 70 metara šprinta u završnici gubi koncentraciju i pogađa stativu. I 5 minuta kasnije Uljanik ponovno dolazi u priliku, udarac s 40 metara još jednom je odsio na stativu Župićeva gola. Prvu pravu priliku Crikvenice pišemo tek u 2. poluvremenu, nije to ozbiljno ugrozilo Uljanikovu mrežu. Crikvenica u 54. minuti kreira još jednu šansu, ali u korist brodograditelja kada se Jokića gura u priliku koju isti igrač koristi na najbolji mogući način i dovodi svoju momčad u vodstvo. Najbolju šansu za goste na utakmici imao je u 60. minuti Fernandez koji pogađa još jednu stativu na susretu. Do 2-0 Uljanik je najbliže bio u 62. minuti, no spreman je na takvu šansu vratar gostiju. No i najbolji igrač Crikvenice Župić nije mogao ništa u ovoj šansi kada nakon malonogometne akcije iz same blizine konačnih Uljanik 2, Crikvenica 0 postavlja Mofardin. Ovom pobjedom Uljanik je zadržao odličnu formu proljetnog dijela prvenstva pa će nastavak pozitivnog niza tražiti u idućem kolu protiv Kraljevice. S druge strane, nakon 3 pobjede u nizu, Crikvenica je upisala poraz i tako ostala na pretposljednjem mjestu, a već ove subote očekuje ih težak ispit protiv kluba iz Hreljina.
Pazinka je u Novi Vinodolski otputovala s nadom da drugoplasiranu momčad prvenstva mogu lišiti bodova u ovom susretu, znajući da su na Bahalinu bodove već ranije uzimali u međusobnim dvobojima. Loši vremenski uvjeti zasigurno su kumovali ne baš lijepom nogometu, a u takvoj situaciji najbolje se snašao domaćin. Na početku pokušaj Pazinke, nakon ubacivanja sa strane, lopta prolazi pored gola. U 17. minuti udarac 11 metara sudi Milan Kukuljan nakon što Mendiković ruši Niklesa. Željko Tomić bio je neumoljiv i Vinodol vodi 1-0. Pazinka se ne predaje, pokušavaju na sve načine doći do pogotka, a blizu tome bili su u 30. minuti iz slobodnjaka. No, Vinodol svoje akcije ipak bolje koristi, pa je tako Dedić u 44. minuti odveo svoju momčad na 2-0 nakon ubacivanja iz brzo izvedenog kornera. Igrači u plavom su nakon pauze na poluvremenu bolje otvorili i drugi dio utakmice. U 63. minuti tako vidimo udarac iz okreta domaćeg napadača. 6 minuta kasnije, Pazinka dolazi u priliku kada Peričić ruši Matiku na rubu 16-terca, a sudac po drugi put na utakmici pokazuje na bijelu točku. Takvu šansu ne propušta iskoristiti sam Rojnić. 25. minuta drugog poluvremena. Dobru akciju Vinodola vidimo u 71. minuti kada Dedić pokušava proći Mendikovića, ali u konačnici ipak ništa od gola. I onda u drugoj minuti sudačke nadoknade, konačnih Vinodol 3, Pazinka 1, postavlja Macaroli na opće oduševljenje svoje publike. Vinodol je tako upisao 9. prvenstvenu pobjedu i približio se vodećem Krku na 5 bodova razlike. 18. kolo donosi im još jedan zahtjevan dvoboj, ovog puta u Senju protiv Nehaja. S druge strane, predstavnik iz središnje Istre došao je do 8. poraza u sezoni, a priliku za 3 boda tražit će ovog vikenda u istarskom derbiju protiv Fenjeraša Medulina. Sedamnesto kolo četvrte nogometne lige skupine Rijeka donijelo je istarskim predstavnicima jednu pobjedu, jedan poraz te 2 remija. Tako je Fažanska Mladost izgubila na gostovanju kod Klane, završilo je 2-1. Belovršani su osvojili bod na teškom gostovanju u Toćcu, u utakmici bez pogodaka, a bod je na svom terenu osvojio nogometni klub Banjole protiv Lokomotive, ponovno je zabio Simeunović. Jedina 3 boda na svoje kontu pisao Rovinj, poker golova završio je u mreži zameta. Spomenimo još 2 remija, tako su Draga i Novalja u dvoboju od ukupno 6 golova podijelili bodove, a izjednačen susret završio je u Bakru gdje je gostovao lider prvenstva. Zaključno, Omišaj se lako obračunao s Gospićem pobjedivši istoimeni klub s 3-0. Spomenimo još i kako se jučer odigrao za ostali susret 14. kola između Gospića i Halubijana, a lider prvenstva slavio je s minimalnih 0-1. Budući da je odigran za ostali susret 14. kola, sada imamo kompletiranu tablicu međužupanijskog prvenstva. Na vrhu NK Halubijan s 39 bodova, jednim više od Rovinja te 4 više od Trećeg Omišlja. Beli Vrh je trenutno na 4. poziciji sa 33 boda, a prvi pratitelj Otočac zaostaje 8 bodova. Razlika između Lokomotive na 6. poziciji te Klane na 9. mjestu je 5 bodova, a između su se smjestili Borac iz Bakra i Mladost iz Fažane. 10. plasirani klub Banjole ima jednaki broj bodova kao i 11. plasirana Draga, 2 više od Novalje na 12. mjestu. Zamet i Gospić nalaze se na pretposljednjem, odnosno posljednjem mjestu prvenstva. Velika borba vodi se i na listi strjelaca između Antanaskovića iz Velog Vrha te Pičuljana iz Lokomotive, a oboje imaju 14 postignutih golova. Na drugom mjestu skupina od 4 igrača, to su Eldić iz Otočca, Kovačević iz Drage, Šerbini iz Omišlja te Vejcer iz lidera prvenstva. U 18. kolu koje slijedi ovog vikenda, istarski predstavnici neće otići izvan granica Istre. Na Olivi kod Fažanske Mladosti gostuje Borac iz Bakra, na Valbrunu pak dolazi Omišalj, dok će istarski derbi na Pulskom Tivoliju odigrati domaćin Veli Vrh i gosti iz Banjola. U ostalim utakmicama susreću se predstavnici iz Primorsko-goranske županije, tako će Zamet u susjednu općinu kod lidera prvenstva, derbi se igra u Gospiću gdje gostuje Otočac, a u Rijeku kod Lokomotive dolazi Draga. Zaključno, na otok Pag otputovat će kod tamošnje Novalje nogometni klub Klana.
Najviši rang županijskog natjecanja ovog je vikenda ponudio nekoliko sjajnih dvoboja, a ukupno gledajući po dvije pobjede upisali su domaćini, po dvije gosti, a dvije utakmice su završile neriješenim rezultatom. U derbiju Začelja, igranom na Grabri, domaći Muntić stigao je do svoje prve ovosezonske pobjede od 2-1 protiv gostiju iz Višnjana. Lider prvenstva gostovao je na Fortinu kod Istre iz Pule i s dva gola Terlevića uzeo 3 boda. Zanimljivo je bilo i u Žminju gdje je momčad Nina Orbanića na pogon Marića i Križmana upisala 6. pobjedu u nizu protiv Umaga, završilo je 3:1. Najviše pogodaka palo je u Rapcu gdje su sa Vincentini nastavili odlične igre i slavili s 4:1. Derbi u Vrsaru između istoimenog domaćina i Ližnjana završio je podjelom bodova uz 1 pogodak na svakoj strani. Ovaj pregled kola zaključujemo istim rezultatom na Dumbrovi između domaćeg Potpična i gostiju iz Vineža. I dok je Funtana zadržao lidersku poziciju pobjedom protiv Istre iz Pule, pobjedom Žminja nad Umagom, istoimeni klubovi sada su se međusobno odmakli 4 boda. Tako su sada Umag i Smoljanci Sloboda na 3. odnosno 4. mjestu te imaju svaki po 33 boda. 2 boda manje imaju Ližnjan na 5. te Vrsar na 6. mjestu. Sredinu tablice drže Iskra, Potpičan i Istra iz Pule koje dijeli 1 odnosno 2 boda. Mladost iz Rovinjskog Sela zadržala je 10. poziciju s 11 bodova, slijedi Rabac 8 te Višnjan i Muntić koji imaju po 7 bodova. Pogotkom protiv Žminja, Brombara je zadržao prvu poziciju na listi strijelaca sa 16 gogodaka u dosadašnjem dijelu sezone. Slijedi Žminski Žulić s golom manje, te potom Umagov Jašarević koji je 13 puta tresao protivničke mreže. Na 4. su mjestu Ližnjanov dvojac Ljubas i Pavić svaki sa po 10 golova. U idućem 18. kolu prve županijske nogometne lige susreću se u Vinežu domaća Iskra i gosti iz Vrsara. Obje momčadi upisale su remi u prošlom kolu pa će ovo biti dobra prilika za juriš na 3 boda. Slična situacija je i u Ližnjanu gdje će istoimeni domaćin nakon boda u prošlom kolu sada nove bodove tražiti protiv Rapca. Ovo nam kolo donosi i međusobni sudar 4 najbolje ekipe prvenstva. Tako će se u Savičenti sučeliti 4. plasirani Smoljanci Sloboda i 2. plasirani Žminj, između kojih je 4 boda razlike, dok će u Umagu kod 3. ekipe prvenstva gostovati lider iz Funtane. Na Fortin dolazi Fenjeraš Muntić, koji će pokušati ponoviti predstavu iz prošlog kola kada su stigli do prve pobjede u sezoni. Zaključno, Višnjanci će na svom terenu igrati protiv sjajne ekipe Saše Lukmana iz Rovinjskog Sela. Veliki derbi 17. kola prve županijske nogometne lige igrao se u Žminju. Na noge istoimene ekipe stigla je odlična momčad iz Umaga, koja je za Žminjem zaostajala tek 1 bod s učinkom od 10 pobjeda, 2 poraza i 3 remija. S druge strane, domaćin je u proljetnom dijelu prvenstva nanizao isključivo pobjede. Prva spomena vrijedna situacija i odmah prvi gol dogodila se već u 5. minuti susreta. Dalekometno ubacivanje na drugu stativu, nakon što je lopta prošla cijelu obranu Umaga, najbolje koristi Marić za prvi pogodak na susretu. Igralo se dalje samo 15 minuta, a domaćin povećava na 2-0. Sjajno primanje na lijevoj strani terena i prizemna lopta na prvu stativu na pravom mjestu u pravo vrijeme je došao Sandi Križman. U 39. minuti Nadu svoj momčadi vraća najbolji strijelac Umaga Elvio Brombara solo prodorom prema golu plavo-bijelih. Nakon 15-minutnog odmora, u 59. minuti pišemo prekršaj za kazneni udarac. Kert tek što je ušao umjesto Čauševića, odmah ruši Križmana za pokušaj Žmina s bijele točke. Križman je i preuzeo odgovornost, pa svojim drugim pogotkom iz 11 terca postavlja konačnih Žmin 3 u Mag 1. Žmin je tako nastavio odlične rezultate i nastavio lov za liderom iz Funtane. Da bi u tome i uspjeli, moraju u idućem kolu slaviti u gostima na teškom zadatku protiv Smoljanci Sloboda. Umag će pak gorak okus ovog poraza potražiti u idućem kolu na svom terenu upravo protiv vodeće Funtane. Lider prvenstva u fantastičnoj formi ove polusezone i definitivno krupnim koracima grabi prema tituli prvaka. Na tom putu našla se i Istra iz Pule u susretu 17. kola prve županijske nogometne lige na igralištu Fortin. Već u prvoj minuti gosti kreiraju dobru priliku preko ovogodišnjeg pojačanja iz porečkog Jadrana.
Emanuel Šegon šalje loptu s očima na desni bok, Vlizlo odlično primaju, pućuje udarac, no spreman je na to Mahmutović. Domaćin odmah uzvraća preko Tomanića na sličan način, ovog puta obranu upisujemo Milocaniju. Terlević je u 19. minuti nagovijestio svoj dan kada zabija zgoditak koji je poništen zbog pogotka u nedozvoljenoj poziciji. 10 minuta kasnije, u izglednoj situaciji Ciglar, a udarac lijevom nogom upućuje loptu u stativu. Bez golova završilo je prvo poluvrijeme, a onda nakon odmora na teren izlazi neka bolja i motiviranija momčad Fontane. U 56. minuti, tako na kirurški precizno ubacivanje Emanuela Šegona, Terlević visoko skače i glavom zakucava loptu u mrežu. Mogao je isti igrač samo 2 minute kasnije i zapečatiti ovaj susret u ovom pokušaju lobom. A kada ne ide lob, ide udarac s ruba 16 terca za Terlevićev drugi gol na utakmici konačnih Istra Pula 0, Fontana 2. Bravo Massimo! Nastavljaju se igre i snova za lidera prvenstva, a već iduće kolo čeka ih težak zadatak protiv trećeplasiranog Umaga na gostujućem terenu. S druge strane, Istra iz Pule došla je do drugog uzastopnog poraza, pa će iduća utakmica protiv Fenjeraša iz Muntića biti prilika za izlazak iz negativnog niza. Derbi u Vrsaru između domaćeg Vrsara i gostiju iz Žnjana u potpunosti opravdao epitet derbija. Sasali su se dvije izuzetno vrijedne i kvalitetne momčadi koje nisu razočarale prikazanom igrom, a na kraju je bod pripao i jednima i drugima. Već od samog početka Vrsar je visoko stisnuo obranu Ližnjana, pa prvu priliku u 5. minuti kreira Pavišić udarcem sa 8 metara, a sjajnu reakciju pišemo Percanu na vratima gostiju. Međutim, spomenuti vratar nije mogao ništa samo minutu kasnije kada obrana gostiju griješi, a takav poklon najbolje koristi Matošević za 1-0. Prelazimo na drugu polovicu terena, gdje Ližnjanci svoju prvu pravu priliku na utakmici kreiraju udarcem Uroševića s ruba 16 terca, a lopta prolazi pored gola. Drugo poluvrijeme otvaramo šansom za Vrsar. Pavišić ubacuje u kazneni prostor Ližnjana, a tamo Licardo zamalo zabija autogol u namjeri da očisti ovu prijetnju od svoga gola. Jugovac je u 78. minuti mogao i povećati vodstvo svoje momčadi kada je savršeno dodavanje režirao Šverko, a spomenuta bijela petica puca preko gola. Ližnjanci su konsolidirali svoje redove i sve češće imali izlete pred gol domaćina, a jedan takav uspješno je završio pogotkom mladog i talentiranog Kontošića koji je ušao na poluvremenu utakmice. Do kraja susreta mogla je domaća momčad dvije prilike zabiti za trobod i skok na prvenstvenoj ljestvici. Prvo je Jugovac u 90. minuti previše čekao prije udarca na gol, da bi onda i udarac Romića i slobodnog udarca fantastično obranio Percan. Bio je ovo treći remi Vrsara u prvenstvu, što ih je doveo do 31. boda, isto koliko ima i momčad iz Žnjana. U idućem kolu tako će domaćini igrati protiv Iskre u Vinežu, dok će gosti snage sučeliti protiv Rapca. Susreti potpična Iskre tradicionalno su taktički vrlo dobro pripremljeni, pa su momčadi oprezno pristupile ovom dvoboju, tim više što su bodovno na tablici udaljeni samo jedan bod. Međutim, na Dumbrovi smo ipak vidjeli nekoliko poteza koji su zagrijali dlanove stotinja gledatelja unatoč vrlo hladnom vjetru koji je puhao gotovo cijelu utakmicu. Prvu pravu priliku na susretu upisali smo na strani gostiju. U 16. minuti slobodan udarac za Iskru, Mehić prebacuje živi zid ravno u ruke Begića na vratima zeleno-crnih. Iskra nije na tome stala, pa je 10 minuta kasnije ponovno zaprijetila ovog puta preko Alića, no lopta ipak odlazi preko gola. Drugo poluvrijeme ipak nešto nervoznije. Nepotrebno udaranje suparničkog igrača u nogu, Maksenčuka je koštalo direktno crvenog kartona, dok je domaći Burul zaradio blažu kaznu u vidu žutog kartona. S igračem više, potpičanci preuzimaju inicijativu na terenu, što se isplaćuje u 75. minuti preko Pincina, koji je u igru ušao 15 minuta ranije umjesto Celića. Ipak i u takvoj situaciji obrana potpična loše reagira u 80. minuti i omogućuje Iskri zgoditak preko Lazarića za konačnih 1-1.
Trebala je to biti prilika za obje ekipe da s tri boda naprave znatan korak prema sredini tablice, a na kraju su se podijelili bodovi pa se stanje na tabeli nije promijenilo. Iduće kolo zeleno-crni iskoristit će za odmor, dok će Iskra na svom terenu dočekati Vrsar. Rabac je ove sezone pokazao zavidne igre na svom terenu Maslenica, a očekivalo se da to pokažu i u ovoj utakmici. Međutim, u goste je došla razigrana ekipa Damira Buršića, najbolja gostujuća momčad prvenstva. Na samom startu, gosti kreiraju dobru priliku preko Matije Mišana iz polu kontre, a udarac u konačnici završava tik u stativu. Dvije minute kasnije, crno-žuti su ipak nešto bili bliže pogotku kada udarac Macan Stanića glavom odsjeda u stativu. Pokušao je Matija Mišan u 21. minuti iz okreta, no mreže i dalje miruju zahvaljujući obrani Katičića. No, spomenuti vratar nije ništa mogao nakon pola sata igre kada Dadić potpuno sam šutira i pogađa malu mrežicu za 1-0. Nažalost, po ovaj izvještaj, gol Rapca pred kraj prvog poluvremena nije snimljen, mrežu je zatresao Dobrić u 45. minuti. A mrežu je također zatresao i Matija Mišan na samom startu drugog poluvremena nakon loše reakcije domaće obrane. U 73. minuti Luka Jurkić ruši Antonija Ivančića, sudac pokazuje na bijelu točku, a Matija Mišan ponovno je precizan za svoj drugi pogodak na susretu. Konačnih Rabac 1, Smoljanci 4 postavlja u 83. minuti Zaharija na asistenciju Banovića. Ovom pobjedom gosti su došli do četvrte pobjede u nizu, pa će puni samopouzdanja u idućem kolu na svom terenu dočekati odličnu ekipu Žminja. S druge strane, Rapcu nije dobro krenulo u ovoj polusezoni, a priliku za povratak na staze pobjeda tražit će u idućem kolu na gostovanju kod Ližnjana. Muntić i Višnjan svoje su snage sučelili na Grabrima u 17. kolu najvišeg ranga županijskog natjecanja. Momčad Denisa Išića cijelu je sezonu bježala od zone ispadanja, pa je prvom pobjedom u prvenstvu uspjela dignuti glavu iznad vode i udahnuti novi svježi zrak za nastavak natjecanja. U uvodnih pola sata igre nismo imali puno toga za vidjeti, borba se uglavnom odvijala na sredini terena, a onda Muntić dolazi do vodstva zahvaljujući nespretnim autogolom Labinjana na vratima Višnjana. Tu se nije stalo, pa su igrači žutim dresovima novu šansu stvorili pred kraj prvog poluvremena preko Pavića, koji je sreću okušao sa svoje polovice. No gosti su u drugom dijelu konsolidirali svoje redove, pa preko Korace u 53. minuti dolaze do iznenađenja nakon obrane Crljenice na vratima Muntića. Deset minuta kasnije ponovno prijeti Muntić, ovog puta preko Gračića i slobodnog udarca s 25 metara. Zanimljivu situaciju vidjeli smo u 70. minuti kada glavni sudac utakmice pokazuje na bijelu točku, ocijenivši start Labinjana na Jusiću prekršajem za penal. To najbolje koristi Pavić za 2-1. Nedugo zatim penal i na drugoj strani. Ovog puta Grbin ruši Pavletića, no Bonaca neprecizan i Muntić dolazi do prve pobjede u sezoni rezultatom 2:1. S utakmicom manje, Muntić je sada bodovno izjednačen upravo sa Višnjanom, te ima bod manje od 11. Rapca. U idućem će kolu zato puni samopouzdanja na teško gostovanje kod Istre iz Pule. Višnjanci su ovim porazom ušli u opasnu zonu ispadanja, a priliku za miran nastavak prvenstva imat će protiv Mladosti iz Rovinjskog sela u idućem kolu. Uvijek zanimljiva druga županijska nogometna liga i ovog je vikenda pokazala svoju čar. Tako se u Plominu Luci odigrala još jedna sadržajna utakmica, a domaćin se uspio vratiti nakon što je gubio 0-2 i u konačnici slaviti s 3:2. Brtonigla Nova Vas dočekala je na svom terenu momčad Kaštelir Labinci te pobjedila 2-1, a gol odluke zabio je Đureš u 87. minuti. Na preuređenoj Supetarskoj areni, nogometaši Purisa su golovima Franjula i Lazarića protiv Istre i Stara došli do prve proljetne pobjede, te tako osvojili važna tri boda koja ih vode prema sredini tablice.
Uvjerljivo najveću pobjedu ove polusezone ostvarili su igrači Dajle na svom terenu protiv Buzeta, završilo je 12-1, a upisali smo dva hat-trika te jedan autogol, što se zaista rijetko viđa. Kanfanar igrao, a Vižinada zabijala, to je ukratko rezime remija u Kanfanaru koji je završio 2-2. Sjajne igre Vodnjan je nastavio i u ovom kolu, a pobjedom od 2-1 gurnuo je s prvog mjesta momčad Štinjana. Oslabljeni domaćin bez Barlijana i Tahirovića potpuno zasluženo je slavio u dinamičnom općinskom derbiju između Arne Peruški i Marčane, završilo je 4:2. Pobjedom Arne Peruški i Dajle te porazom Štinjana ponovno smo svjedoci nove promjene na vrhu prvenstvene tablice. Tako je sada momčad Arne Peruški na liderskoj poziciji s jednim bodom više od drugoplasirane Dajle, koja je u dosadašnjem dijelu prvenstva zabila 77, a primila samo 8 pogodaka. Štinjan se nalazi na trećem mjestu s 42 boda, 5 više od prošlogodišnjeg prvaka treće županijske lige skupine Jug. Istra i Stara pozicionirala se na petom mjestu s 2 boda više od 6. Vodnjana. Sredinu tablice drže Kanfanar i Petrovija, a potom slijedi skupina od 5 klubova između kojih je 5 bodova razlike. To su Puris, Brtonigla Nova Vas, Kaštelir Labinci, Vižinada i Plomin. Na posljednje je mjesto, porazom od Dajle, došao Buzet. Za razliku od klubskog poretka, na listi strjelaca nema nikakve promjene. Prvi je i dalje Šnur iz Marčane, a 13 golova manje zabio je Matošević iz Dajle. Vazgeć se polako penje na poretku zabijenih pogodaka i sada je treći sa 16 goditaka. Na četvrtom mjestu i dalje dvojac Krčalić i Šistov, igrači Dajle, odnosno Štinjana. 18. kolo drugog ranga županijskog natjecanja otvaraju u subotu 1. travnja Vodnjan i Kanfanar, a derbi se igra i u Marčani gdje gostuje Štinjan. Prvenstvo se nastavlja idući dan kada u goste Petroviji dolazi lider prvenstva, dok će drugoplasirana momčad također na težak zadatak u Vižinadu. Novi fenjeraš iz Buzeta dočekuje na svom terenu devetoplasiranu momčad Purisa, a zanimljiv susret očekuje nas i u Taru gdje kod tamošnje Istre dolazi Brtonigla Nova Vas. Kolo zaključujemo susretom 11. i 13. momčadi prvenstva, odnosno Kaštelir Labinci i Plomina. Jedanaesto kolo ovog se vikenda odigralo u najnižem rangu županijskog natjecanja skupine Jug. Bilo je ovo kolo gostiju koji su upisali 4 pobjede, dok je jedino Peroj na strani domaćina upisao 3 boda. Najviše golova palo je u Šišanu, Valmadon je od početka nametnuo svoj ritam i slavio s 1:5. Ranije spomenuti Peroj upisao je treću pobjedu u nizu, ovog puta stradala je Galižana 2:0. Minimalnih 0:1 završilo je u susretu Barbana i Cementa, gol odluke zabio je Miskić u 33. minuti utakmice. Istim rezultatom okončan je i dvoboj Poleta i Snašići te Raše, a jedini gol na utakmici djelo je Hrelje u 71. minuti. Zaključno, lider Valdebek došao je do 5. pobjede u isto toliko nastupa, stradali su Manjadvorci rezultatom 1:2. Na vrhu tablice i dalje je Div iz predgrađa Pule koji je odličnim partijama došao do 28. prvenstvenog boda. 3 boda manje ima Peroj na drugom mjestu, dok su Valmandon i Raša na trećoj, odnosno četvrtoj poziciji sa 21. bodom. Barban je na samoj sredini tablice s okruglih 20 bodova u dosadašnjem dijelu sezone, te sada ima 4 boda više od Poleta na šestoj poziciji. Slijedi Galižana s 13, Cement s 9, Manjadvorci sa 6, te posljednji Šišan sa 3 boda. Vučetić iz Peroja i dalje drži vrh liste strjelaca s 15 zabijenih golova, a na drugom su mjestu dvojica igrača sa po 11 goditaka. To su Kraljević također iz Peroja te Širol iz Valdebeka. 2 gola manje zabili su na trećem mjestu Kruškić iz Valbadona te Travičić iz Barbana. 7, odnosno 4 boda je trenutna prednost Valdebeka, odnosno Peroja, nad najbližim pratiteljima koji dolaze iz Valbanona i Raše. Valbanon stoga mora na svom travnjaku svladati momčadi Snašići, koja je poprilično neugodan gost. Raša će kao domaćin igrati protiv Manjadvorci, a zanimljiv susret očekuje nas na Drozini gdje gostuje Barban. Perojce ovo kola čeka izuzetno neugodno gostovanje kod Cementa, koji je proljeće otvorio sa 2 pobjede u nizu i pokazao kako u toj momčadi definitivno ima i moći i snage za mnogo više od onoga što su pružili na jesen. Zaključno, nedjelju ujutro će na Galižanskom kampu gostovati Šišan.